Usnula civilizacija 39, Sibirski cedar 39, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Jaki ljudi, drugi dio. Ja ću ti sad pomoći. To je jednostavno. Ti zatvoriš oči, legneš na travu, ruke u stranu, trebaš se opustiti. Zamisli cijelu zemlju, pokušaj vidjeti njezinu boju i plavkastu svjetlost koju zrači. Zatim sužavaj zračenje svoje misaone predodžbe, ne obuhvaćajući njime cijelu zemlju, nego ga sužavaj sve više i više, dok ne ugledaš konkretne detalje. Ljude potraži tamo gdje je više plavkaste svjetlosti. Sve više i više sužavaj svoje zračenje i vidjet ćeš jednoga čovjeka ili nekoliko. Hajde, pokušajmo još s mojom pomoći. Ja sam u mislima učinio sve što je rekla i predamnom se pojavila ne tako jasna slika, troje što su sjedili za stolom i uzbuđeno razmjenjivali riječi. Njihove riječi nisam razumio, nisam uopće čuo nikakav razgovor. Nej, rekla je Anastazija, to uopće nisu poduzetnici. Sad ćemo ih pronaći. Ona je upravljala i upravljala svojim zračkom, upadajući u velike i male urede, zatvorene klubove, na sjedljevke i u bordele. Plava je svjetlost bila ili jako slaba, ili je uopće nije bilo. Pogledaj, tamo je već noć, a on i dalje sjedi u zadimljenom uredu sam. Nešto ne polazi za rukom ovome poduzetniku. A ovaj, pogledaj ga kako je zadovoljan, u bazenu. A djevojke pokraj njega, on je pripit, ali svjetlosti nema. On samo želi na nešto zaboraviti, njegovo je samo zadovoljstvo umjetno. Ovaj je kod kuće, evo mu i žene, dijete ga nešto pita. Telefon, evo, molim, on je opet postao ozbiljan, čak su i bližnji ostavljeni po strani. I opet su se, jedna za drugom, rasvjetljavale najrazličitije situacije, izvana lijepe, pa i ne sasvim lijepe, sve dok nismo naišli na strašan prizor. Iznenada se pojavila soba, po svojoj prilici u stanu, dosta impresivnom, iako za stolac je bio privezan muškarac razdrljene košulje, svezane ruke i noge i krvavog čela, a usta su mu bila zalijepljena smeljkastom vrpcom. Za stolom su sjedila dva mlada, čvrsto građena muškarca, jedan kratke kose, drugi, glatko počešljene kose. U naslonjaču podalje, sjedila je mlada žena. Usta su joj također bila zalijepljena, ispod grudi bila je svezana vrpcom kojom je bila pritegnuta za naslonjač. Svaka joj je noga bila privezana za noge naslonjača. Sjedi muškarac je sve to nadgledao. Pokraj nje je sjedio muškarac i nešto je pio, vjerojatno konjak. Oni što su sjedili za stolom nisu pili. Na muškarca, koji je bio svezan a zatim bačen na pod, oni su polili po grudima tekućinu, vodku ili alkohol i potpalili. Čistka, razumio sam. Anastazija je udaljila zračak od ovoga prizora, ali ja sam uzviknuo, vrati, učini nešto. Ona je vratila ovaj prizor i odgovorila. Ne smije se, već se sve desilo, ovo se ne smije zaustaviti, trebalo je to učiniti ranije, sad je kasno. Gledao sam kao začaran i odjednom sam jasno vidio oči žene prepune straha, ne moleći milosti. Onda učini bar nešto ako su ti nebesa naklonjena. Poviknuo sam Anastaziji, ali to nije u moju moći, to kao da je već ranije smišljeno, ne od mene, ja se ne mogu izravno umiješati. Oni su sad jači, pa gdje je sad tvoja dobrota, gdje su tvoje moći? Anastazija je šutjela, strašna je scena malo potamnjela, a onda je odjednom nestao muškarac koji je pio konjak. Iznenada sam osjetio slabost u svome tijelu. Osjetio sam također kako moja ruka, koju je doticala Anastazija, počinje obamirati. Čuo sam njezin nekako oslabljen glas. Teško izgovarajuće riječi, ona je prozborila, makni ruku, Vladimir. Ona čak nije mogla izreći do kraja moje ime. Ustavši, ja sam odmaknuo svoju ruku od Anastazije. Ruka je visjela kao da je obamrla, kao što to biva kad ti ruka ili noga od dugoga sjedenja utne, i bila je sva bijela. Pomaknuo sam i obamrlost je stala prolaziti. Pogledao sam na Anastaziju i prestrašio se. Oči su joj bile zaklopljene. Nestalo je crvenila s lica, činilo se da nije bilo ni kapi krvi. Ležala je kao mrtva, trava okolo nje bila je također blijeda i smežurana.
Shvatio sam da se desilo nešto strašno. Anastazija, što se s tobom dogodio, Anastazija? Ali ona nije nikako odgovarala na moj uzvik. Onda sam je uhvatio za ramena i protresao ne više čvrsto, nego omekšalo tijelo. I svejedno su njezine posve blijede, beskrvne usne šutjele. Čuješ li me, Anastazija? Jedva je podigla trepavice i pogledale su me ugasle oči, gotovo bez ikakva izraza. Dohvatio sam bočicu s vodom, podignuo glavu i pokušao joj dati vode, ali ona nije mogla gutati. Gledao sam je i grozničavo mislio što učiniti. Napokon su se njezine usne jedva pomaknule i prošaptale. Odnesi me na drugo mjesto, uz drvo. Ja sam podigao njezino omekšalo tijelo i odnio je podalje od mjesta gdje je trava bila blijeda i smjestio je kraj obližnjega cedra. Za neko vrijeme ona je počela polako dolaziti ka sebi, pa sam je upitao. Što se to s tobom dogodio, Anastazija? Pokušala sam izvršiti ono što si zamolio, tiho je odgovorila i u trenu dodala. Mislim da sam u tome uspjela. Ali, ti tako loše izgledaš, ti zamalo nisi nastradala. Narušila sam zakone prirode, umiješala sam se u ono u što se miješati ne trebam. To mi je uzelo svu moju snagu, energiju. Čudim se da je dostajala. Zašto si se odvažila ako je to tako opasno? Nisam imala izlaza, tati si to poželio. Bilo me strah ne izvršiti tvoju zamolbu, bojala sam se da ćeš me sasvim prestati poštovati. Mislit ćeš kako ja samo pričam, uvijek pričam. I ništa ne uspijevam u stvarnome životu. Ali ja tebi ne mogu objasniti kako se to radi, kako djeluje ovaj naravni mehanizam. Ja ga osjećam, ali ne mogu objasniti kako bi tebi bilo shvatljivo, pa i vaši znanstvenici još vjerojatno neće moći to shvatiti. Ona je spustila glavu, zašutjela, skuplja snagu. Sad ćeš ti još više misliti da nisam normalna ili da sam vještica. I ja sam iznenada jako poželio učiniti za nju nešto lijepo, ali što? Htio sam reći kako je smatram normalnim, običnim čovjekom, lijepom i pametnom ženom. Odjednom sam se prisjetio kako se pozdravljao s njom njezin pradjed. Ja sam kleknuo na jedno koljeno ispred Anastazije, uzevši njezinu bljedoliku i nešto hladnu ruku, poljubio je i progovorio, ako si ti uistinu nenormalna, tad si najbolja, najmilija, najpametnija i najljepša od svih nenormalnih. Usne Anastazine napokon dodirnuo osmijeh, oči su me zahvalno gledale. Na obrazima se počelo probijati rumenilo. Anastazija, slika je dosta mračna. Jesi li je ti posebno odabrala? Tražila sam, barem za primjer, dobro, ali nisam našla. Oni su svi sa svojim problemima, u njih gotovo nema duhovnih dodira. Pa onda što učiniti, što ti možeš predložiti, osim suosjećanja s njima? Ali ja ti moram reći, to su jaki ljudi, poduzetnici. Veoma jaki, prihvatila je ona, i zanimljivi. Oni kao da žive dva života u jednom životu. Jedan život, znan samo njima i čak sakriven od bližnjih, drugi, vanjski, za okolinu. A pomoći im se treba tako da se pojača njihov duhovan i iskren odnos jedni s drugima. Potrebna je otvorena težnja da bi se postigla čistuće namjere. Anastazija, ja ću sigurno pokušati učiniti to što si zamolila. I knjigu ću pokušati napisati i stvoriti udruženje poduzetnika s čistim namjerama, ali samo onako kako sam to ja shvatio. Bit će ti teško, ja ti ne mogu pružiti dostatnu pomoć, jer mi preostalo malo snage. Ja ću snagu dugo obnavljati. Još neko vrijeme neću moći vidjeti kroz zračak na daljinu. Pa i tebe ja sad ne mogu vidjeti dosta dobro prostim vidom. Pa zar ti postaješ slijepa, Anastazija? Mislim da će se sve povratiti. Samo mi je žao da ti još neko vrijeme neću moći pomagati. Ti meni ne trebaš pomagati, Anastazija. Ti se potrudi poštedjeti sebe za sina i pomozi drugima. Morao sam otići, uhvatiti brod. Pričekavši dok ona barem izvana nije povratila prijašnji izgled, otputio sam se prema motornome čamcu. Anastazija je uhvatila ručicu na pramcu i odgurnula ga od obale. Motorni je čamac pojurio povučen strujanjem. Anastazija je stajala skoro do koljena u vodi. Skup njezine dugačke suknje bila je mokra i talasala se na valovima.
Povukao sam uže za paljenje. Motor je zatutnjao, narušavajući tišinu koja je nakon 3 dana već postala uobičajena i motorni se čamac naglo pokrenuo prema naprijed. Stalno ubrzavajući, ostavljajući pustinjakinju iz tajge što je stajala sama na priobalju. Odjednom je Anastazija iznenada izašla iz vode i potrčala obalom ne bi li sustigla motorni čamac. Ona se trudila trčati jako brzo, zacijelo koristeći pritom sve svoje snage, pokušavajući učiniti nemoguće, dostići brzi motorni čamac. Ali to čak ni ona nije mogla. Razmak između nas se polako povećavao. Meni je postalo žao što se ona beskorisno trudi i poželjevši što prije prekinuti tegoban trenutak rastanka, iz sve snage sam do kraja pritisnuo ručicu gasa. Glavom mi je proletjela misao o tome da Anastazija može pomisliti kako sam je se opet preplašio i pobjegao. Histerična tutnjava motora tjerala je da se iznad vode uzdiže pramac, što je sve više brzao prema naprijed, još više povećavajući i razmak između nas. A ona, Bože, što ona radi? Anastazija je podigla mokru suknju što joj se ispriječila u trku, odbacila je poderanu odjeću u stranu. Potrčala je većom žestinom. I desilo se nemoguće, počeo se smanjivati razmak između nje i motornoga čamca. Na putu ispred nje se nazirala skoro strma padina. Nastavljajući pritiskati ručicu gasa koja već nije popuštala pritisku, pomislio sam kako će se zbog padine zaustaviti i kako će se prekinuti ovaj, za mene, mučan prizor. Ali Anastazija je nastavila svoju žestoku trku, povremeno protežući ruke ispred sebe, kao da ispipava njima prostor. Zar joj je tako oslabio vid, ne vidi padinu? Anastazija se, nikako ne usporavajući svoju brzinu, popela na padinu, pala na koljena, podigla ruke prema nebu i poviknula. Začuo sam njezin glas kroz divlju tutnjavu motora i šum vode, kao da sam čuo šapat. Sprijedaje i plićak, potop je i nitru lupci. Hitro okrenuvši glavu, ne uspjevši još sasvim do kraja shvatiti ono što se događalo, ja sam tako naglo okrenuo kormilo da je motorni čamac, ustremivši se prema boku, umalo zagrabio vodu nagnuvši se bočno. Golemi potopljeni trupac upirao se jednim svojim krajem u plićak, a drugim, što je jedva virio iz vode, samo je malo udario u bok jurećeg motornog čamca. Prilikom neposrednog udarca on bi svakako neometano probio njegovo tanko aluminijsko dno. Već zaplovivši riječnim kanalom, ja sam bacio pogled na obalu i došapnuo osamljenom sitnom liku, što je stajao u daljini i pretvarao se u sve manju točku. Hvala, Anastazija!